Tisuće lampica i betlehemsko selo nadomak Drniša. U malom mjestu Čavoglave i ove godine sve odiše božićnim ugođajem, a sve je počelo 16. prosinca. Za božićnom predstavom to su bili amateri glumci iz Čavoglava. Zatim 17. smo imali goste, žensku klapu Garifol iz Bibinja i mušku klapu Zvono iz Kistanja. Veselo i uz pjesmu počeo je advent o kojem se već 3. godinu za redom brinu sami mještani. Želja im je sačuvati tradiciju i prenijeti je na svoju djecu, ali i s običajima upoznati posjetitelje, kojih je iz godina u godinu sve više. Najradosniji događaj u Čavoglavama bit će živo uprizorenje jaslica 23. prosinca. Pozivamo ljude, naše prijatelje i iz Splita, iz Drniša, iz Knina, tako, oni da osjete malo taj ugođaj Božića i u našem kraju. I svi zajedno smo odlučili napraviti sve da i naša djeca i mi svi zajedno doživimo taj adventski ugođaj, onako kako to se zna i u drugim krajima. Mnogo ljubavi, složnih ruku, ali i volje. Ovaj kraj pretvorilo je u zimsku bajku. Pokraj novoizgrađene crkve hrvatskih mučenika podignut je i Betlehem, za koji se uistinu trebalo potruditi da zasvjetli u punom sjaju. Treba tu jednog 30 do 35 dana da postavimo i da stavimo, da to lipo utvrdimo, da lipo stoji, da postavimo struju, tako ja, moja žena i moj mali Ilije, to su mi 30-35 dana radili. Svi koji dođu dočekani su onako kako se gosti dočekuju. Da. Ipak događanja u adventsko vrijeme najdraža su najmlađima, koji uz igru i pjesmu uče vjeru. Neki su bili aktivno uključeni u osmišljavanje ove božićne čarolije. Lijepo se provodim, pošto prvo sam pomogla majki i ocu. Dođem svaki dan iz škole. Ali svejedno baš lipo je raditi to dodavati sve i poslije vidjeti dječji osmijeh kako sve lipo. A kako će zasjati Betlehem s glumcima, vidjet ćemo 23. prosinca u Čavoglavama.